Evo 20 sati i 5 minuta, naša ekipa ispred Bosanskog kulturnog centra u Tuzli, sa mnom u društvu prvi čovjek grada, načelnik općine Tuzla, Jasmin Imamović, načelnič. Evo i naša ekipa bila je u Crnom Blatu, gdje je zaista situacija haotična. Ja ću podsjetiti naše gledatelje da smo sa lica mjesta imali vaše direktno uključenje u naše vanredne vijesti. Pa evo, što nam možete reći sada, kakva je situacija gore obzirom da dolazite s terena? Otprilike oko 2 ljudi iz 200 kuća, evakuacija je u toku. Pripremili smo da bi ljudi bili blizu svojih kuća. Prvo smo tražili da policija obezbedi kuće od eventualne pljačke, a da bi ljudi bili u blizini kuća, osnovna škola Dokanj i mjesna zajednica, unijeli smo krevete, tu će biti oni koji ne budu kod rodbine i prijatelja negdje u blizini, i obezbijedili smo sve što je potrebno po našem planu evakuacije, a naši timovi građevinaca i geologa prvo sada građevinci popravljaju cestu koja je tako uništena da se ne mogu ljudi evakuirati traktorima nikako. Pa kad naspemo 1-2 kamiona tucanika i omogućimo traktorima prolaz, onda mogu da se iznose i stvari i ostalo. Već smo počeli našim kombijem da ljude razvozimo, a naše ekipe istovremeno će sada, i zajedno ćemo to raditi večeras, praviti plan borbe protiv klizišta u Crnome Blatu za sutra ujutro. Načelniče, kako pomoći ugroženom stanovništvu? Evo, to je sve privremeno. Hoće li biti nešto poduzeto od strane općine, od strane federacije? Gdje će ti ljudi živjeti kasnije? Ma, mi ćemo učiniti sve što se može učiniti, to su naši građani. Ovoga trenutka samo mislim, jer znam da će klizišta raditi 7 do 10 dana, da niko ne izgubi život i da niko ne bude povrijeđen. A sve ćemo učiniti za te ljude, sve što može jedna lokalna zajednica da učini. Pokretanjem klizišta u Badrama, najkritičnije gore, 2 osobe su povrijeđene. One nemaju gdje, hoće li njima biti pomognuto? Hoće, naravno. Imamo plan evakuacije i svaku vrstu pomoći. Snalazit ćemo se sa sredstvima, i onako nisu bila, ali ovo je najvažnije.